zapisnik ne bi govorila jer hoćeš upravljati, a to mi nije potrebno. Jer se automatski vraća na sve ono što smo proživjeli. Ja znam da je sve to traumatično za vas, ali... Stoji mi ispred svake riječi koju sam rekla onda. Dobro, onda ćemo pročitati zapisnik samo da bismo mogli utvrditi je li vi ostajete pri tom istom. Da. Jeste svi suglasni s time? Da. Da. Znači, upisano je sljedeće. Kritične prigode 11. siječnja 2020. nalazila sam se u dvoru svoje kuće u Splitu u Senjskoj ulici broj 13. Čini mi se da je bilo negdje oko 15.30 ili malo iza, čula sam veći broj uzastopnih napada. Kada sam to čula, sve me to vratilo u vrijeme Domovinskog rata. Brzo sam skupila drogu, krenula na ulaz kapije dvora naše kuće i zbog imam pogled u pravcu trdano što je unuk je bio sam u dinu. Osim tog dima, ja nisam ništa drugo vidjela. Vratila sam se u dvor te sam počela zatvarati kapiju, te u tom zatvaranju je na putna vrata došao je Ljubica Tola koji je naišao s moje novice. Ljubicu Tola kao poznajem osobno, on je slično godište kao i sinovi, te su zajedno je vrtić, pa mi na to najemo. Jure bi inače za vrijeme dok je odrastao, dolazi do naše susjedstvo oko rodice, gdje se znao i kako sa mojim sinovima bilo u dvoru ili na ulici. Jedno vrijeme je Jure ništa o tome čuo. Tako se prodaje, to se krije drugo. Da, ne znam.